U subotu 5.12. u 19 sati nastavljamo sa našim online druženjima Fokus u Bibliji. Ovo će biti naš četvrti susret. Dođite, pridružite nam se, otkrijte kako sve ove slike koje vidite ispred sebe, kakve veze imaju jedno s drugom. Dođite, otkrijte na koji način je Isus iskoristio jednu potencijalno vrlo, vrlo, vrlo neugodnu situaciju za nevjerovatne svrhe. Subota 19 sati, vidimo se.